Hej, lijepi pozdrav. Ja sam mate Kosar. Sigurno se sjećaš kako kod funkcija jedna varijable najjednostavnije funkcije nakon naravno konstanti su bile linearne funkcije. Jednostavno imali smo zadan nekakav broj, ovdje sam ga nazvao sa a i onda sam funkcijom proglasio a puta x. Na primjer, 1 puta x, 2 puta x. 3 puta x i tako dalje. Mogu imati negativno minus 1 puta x, minus 2 puta x i tako dalje. Grafovi ovih funkcija odgovarali su pravcima kroz ishodište. I zapravo te linearne funkcije ovisili su mi o toj jednoj konstanti o takozvanom koeficijentu smjera. E sada dalje u ovoj emisiji vidjet ćeš kako kod funkcija više variabli skalarnih i vektorskih funkcija jednako tako najjednostavnije funkcije Takozvani linearni operatori, ovise o jednoj matrici. Matrica zada je linearni operator i ako je zadan linearni operator, onda taj njen takozvani, ajmo reći koeficijent smjera odgovara matrici. Linearna funkcija koja će zavisiti od dvije različite konstante mora biti funkcija dva različita parametra. To će biti onda ovako nešto f od xy jednako a puta x plus b puta y. Gdje su mi ti a i b nekakve konstante koje mogu postaviti. Na primjer, ovdje sam nacrtao grafte te funkcije za a jednako 2 i b jednako 1. S obzirom da imam dvije varijable x i y, potrebna mi je treća os, u ovom slučaju z os, da bi prikazao vrijednosti dakle vrijednosti ove funkcije idu gore po visini a parametri su na ovim crvenoj i zelenoj osi u ravnini Pogledaj sad kako mijenjam ovaj parametar a mijenja mi se i graf te funkcije kako mijenjam ovaj parametar b također mi se mijenja graf te funkcije ono što je zajedničko za bilo kakav parametar a i b je da graf ove funkcije prolazi kroz ishodište. Zapravo, graf ove funkcije je ravnina koja prolazi kroz ishodište. Ovakve funkcije mogu zadati uz pomoć matrica. x, y, argumenti, biti će matrica stupac, a parametri, dva parametra, postavit ću kao matricu redak. Množenjem matrice redka dimenzije 2 sa matričnim stupca, dimenzije 2 nastaje jedan broj. Evo ovdje vidiš primjer, uzeo sam za koeficijente matricu redak 2 1. I množim matrično 2,1 puta xy. Ovdje vidiš rezultat, rezultat je 2x plus y i vizualizacija opet ovdje vidiš nekakva ravnina. Ako uzmem nekakvu drugu matricu redak koja zadaje koeficijente te jednadžbe, dobiti ću ovdje drugu linarnu funkciju s dvije variable i drugu vrstu ravnine koja prolazi kroz ishodište kao graf te funkcije. Ova funkcija ovisila je o dva koeficijenta i imala je dvije variable, dva parametra. Što ako mi treba funkcija tri parametra koja radi na sličan način? Naprimjer, dodati ću parametar z. U tom slučaju u ovoj matrici u kojoj su koeficijenti treba dodati još jedan stupac, tako da ove dvije matrice koje množim budu ulančane. Rezultat ovdje dolje vidiš, to je funkcija koja ovisi o x, y i z parametrima, u ovom konkretnom primjeru minus 3x plus 3y plus 4z. Reći ćemo nekakva linarna kombinacija parametara, Dakle, ispred svakog parametra stoji koeficijent i sve skupa se zbraja. I to su, dakle, te linearne funkcije više variabli. Njihov koeficijent smjera, kao što vidiš, zapravo je matrica. Sada ću umjesto ove matrice tipa 1, 3 postaviti drugu matricu koja je također ulančana sa ovim vektor stupcem sa 3 unosa i to će biti matrica tipa 2, 3. Dakle nemam više samo jedan redak u matrici, nego dva redka u matrici. Pošto su matrice ulančane, još uvijek mogu matrično množiti ovako. A kao rezultat, sad vidiš vektor. Dakle, imamo dvije koordinate u rezultatu, prvu i drugu. I na svakoj od tih koordinata imam nekakvu linearnu kombinaciju sa x, y i z. Dakle, vidiš koeficijent puta x plus koeficijent puta y plus neki koeficijent puta z. I ti koeficijenti su baš ovdje dani u gornjoj matrici. Ova funkcija sada ima dvije koordinate u rezultatu i ima tri koordinate u parametrima. Za vizualizaciju za graf ove funkcije bilo bi nam potrebno 3 plus 2, 5 koordinata. Bilo bi nam potreban prostor dimenzije 5. Naš prostor u kojem možemo vizualizirati različite grafove funkcije je prostor dimenzije najviše 3 prostor u živimo. Tako da ne možemo tako lagano vizualizirati graf ovakvih funkcija. Međutim, na neki način možeš zamišljati da bi u dimenziji 5 grafove funkcije bio nekakva ravnina. Kao što je u dimenziji 3, graf one funkcije koje sam ranije promatrao, bio ravnina. Svaka takva ravnina prolazi kroz ishodište. Dakle, da zaključim. Kao što je kod funkcija sa jednom varijablom i jednim rezultatom, najjednostavnija funkcija bila linearna funkcija, čiji je graf bio pravac u dimenziji 2, tako kod funkcija koje zavise o više parametara na način da se nekakav koeficijent množe s parametrom i zatim zbraja dalje sa ostalim umnošcima koeficijent puta parametar. U takvim slučajevima grafovi funkcija su ravnine kroz ishodište i ti koeficijenti mogu se zadati matricom. Ako mi je zadana bilo kakva matrica, tu matricu mogu shvatiti kao da zadaje funkciju koju zovem linarni operator i kojim je nekakva generalizacija linarnih funkcija. Linarne funkcije su funkcije jedne varijable, njihove grafove sam gledao u ravnini, u dvije varijable i bili su pravci kroz ishodište, a grafovi ovakvih linarnih operatora koji su zadani s matricama su sada ravnine u nekakvim prostorima više dimenzije najjednostavniji slučaj je ravnina u tri dimenzije, ali općenito imat ćemo više dimenzije koje ne možemo vizualizirati, ali možemo naslutiti da tamo također imamo nekakve hiperravnine u višim dimenzijama. Svaka od tih grafova, od tih ravnina, prolazi kroz ishodište. Nadam se da sam ti uspio dočarati tu povezanost matrica hiperavnina kao grafova linearnih operatora. Ovdje na završnom ekranu imaš još neke povezane teme koje sam obradio. Nadam se da se vidimo uskoro. Lijepi pozdrav!